kao što znate, ove godine provodimo 11. državnu maturu. Ovo je prostor koji zapravo vam predstavlja srce pripreme, provedbe i svih kasnijih aktivnosti ispita državne mature. Što to znači? Dakle, ovdje se ispiti pripremaju za svaku školu, za svakog učenika, a kada dođe povrat tih ispita, onda se oni ovdje ocjenjuju. Dakle, ocjenjuju ih oko 1000 ocjenjivača će se naći također ovdje i sve te ispite ocijeniti. Nakon ocjenjivanja ispiti se pretvaraju u 5 milijuna slika. To su zapravo one slike, oni rezultati učenika koji se mogu naći na njihovim osobnim profilima.